pozdrav, dobrodošli na moj kanal. Evo, svi koji su zainteresirani za bolest herpes zostera, kako se liječi, odnosno koje su suplemente najbolje uzimati, evo, nakon 6 tjedana od dijagnoze, ja mogu reći da sam nekako to uspješno izlječila. Na kraju videa ću vam pokazati kako je sada stanje, znači nakon mjesec i po 6 tjedana. A možete u mojim prijašnjim videima vidjeti kako je to bilo na početku, kako to izgledalo na početku. Ovako, mislim da sam vam dužna pričati o suplementima, reći što sam ja koristila i što sam recimo proučila, izučila, koji suplementi bi se trebalo koristiti i koje sam ja koristila. I mogu reći, evo, da mi je pomoglo. Nakon mjesec dana više nisam imala nikakvih bolova. Odnosno, da, mjesec dana, znači 4 tjedana prestali su bolovi, još 5. tjedan imala sam lagani, to me je svrbjelo lagano na večer, po noći, ali evo 6. tjedan potpuno mi sve nestalo. Još imam neke lagane malene flekice koje ću, kako sam rekla, pokazati nakon videa kako mi je sada stanje. Ja bi ovako rekla da možda suplement najvažniji u cijeloj ovoj priči je lizin. Lizin, to je jedna aminokiselina koja se nalazi pretežno u namirnicama životinjskog porijekla. Što znači u mesu, imamo u jajama, u mliječnim proizvodima i u ribama, školjkama i tako. Inače, ovako, 1981. godine jedan američki naučnik, virolog, primijetio je kada je izolirao herpes. E sad, on nije izolirao herpes varicelu, koji prouzrokuje, znači aktivacijom herpesa varicele dolazi do herpesa zostera, do bolesti herpesa zostera, nego je izolirao herpes simplex. To vam je ovaj herpes koji dođe na usni, ali uglavnom stavio je u tu petrijevu zdjelicu i kapnuo je aminokiselinu lizin. Primijetio je da se razmnožavanje virusa inhibiralo, znači spriječila se je replikacija herpesa virusa. Tako da lizin je zaista, evo, na prvom mjestu koje bi ja rekla da je svakako važno uzima ga kao suplement. Ja, evo ga, to je L-lizin, ne znam ako ovaj se vidi. Ja sam stavila, nećete mi zamjeriti, tako tu trakicu jer ne bi voljela da sad ispada da nekoga promoviram, zaista mi to nije ni malo u cilju. Ovo je dnevno, znači 1000 mg, iako možete uzimati i do 3000 mg. Što sam još htjela reći, tu sam napravila neke natuknice. Kanadska vlada odobrila je, znači, lizin kao lijek. Znači, u liječenju herpesa zostera odobrila je lizin, aminokiselinu lizin, odnosno suplement, kao lijek. Tako da ona preporučuje 3 grama dnevno, odnosno 3000 mg dnevno, znači ista stvar. Ovo je 1000 mg. Evo ga, znači ona je stavila taj suplement, kao svrstala ga je u lijekove, L-lizin ga je svrstala u lijekove. Kao što sam prije napomenula, aminokiselina lizin da se nalazi pretežno u životinskim namirnicama, također se nalazi i u određenom voću i u povrću. Tako, dužna sam vam isto napraviti jedan video, to ću napraviti odmah nakon ovoga, gdje ću napraviti popis namirnica koje bi se trebalo upotrebiti, odnosno gdje se nalazi, u kojim namirnicama se nalazi visok udio L-lizina. Drugi suplement koji je jako važan, to je vitamin B, odnosno vitamin B kompleks. Posebno bih naglasila B12. B12 je vitamin
koji održava živčane stanice zdravima, koji suzbija, štiti nekako oštećenja živaca od posljedica herpesa zostera. Zna se da herpes zoster, mnogi to miješaju kao dermatološku bolest, jer dolaze oštećenja, vidi se oštećenja na koži, ali to nije, to je neurološka bolest. Znači, to je u stvari upala živaca koje herpes zoster, aktivacijom herpesa zostera, živci se oštećuju. Znači, on je neophodan za nervne funkcije, spriječava gubitak neurona. Također, uglavnom se nalazi u namirnicama životinjskog porijekla, što znači da osobe koji su vegetarijanci ili koji su vegani mogu imati deficit vitamina B12 i tu je važan suplement. Također, stariji ljudi, a znamo da herpes zoster po nekim statistikama se pojavljuje od 50 na gore, 50 plus, znači već recimo spadamo u neku stariju kategoriju, kako bih rekla, stariji ljudi oboljevaju od herpesa zostera i stariji ljudi želučanu kiselinu, nemaju toliko želučane kiseline, tako da kada unose preko namirnica B12, tijelo im ne apsorbira dovoljno vitamina B12, što znači da oni trebali bi uvijek paziti da dovoljno unose B12 u organizam i svakako ja bih rekla da trebalo bi se ići na suplement B12. Znači, ovo sam ja upotrebljavala, suplement B12. I svakako, naglasila bih, još ću vam to napisati u videu, vitamin B12 na bazi metilkobalamina. Metilkobalamina, evo, ne znam, evo ga, vidite dole vam. Znači, vitamin B12 na bazi metilkobalamina. Sada, ovo, koliko je to, koliko je ovdje, ne uspijevam vidjeti, da, ovako, 1000 mg. Znači, ovo što sam ja pila je 1000 mg, pila sam jedan dnevno, a inače, dnevno bi trebalo biti nekih 2,5 mikrograma. Sada da vam dam neku ideju, ako vi pojedete, na primjer, 2 jaja, vi dobivate 1,2 mikrograma, što znači da 4 jaja bi zadovoljilo dnevni unos vitamina B12. Čisto da imate jedan osjećaj, ili na primjer jednu šniclu, ne znam, od 80-100 grama crvenog mesa, vi unesete nekih 2,1 miligrama B12. Znači, dnevno je to zadovoljavajuće, ali ponavljam, u slučaju da se hranite veganski ili vegetarijanski još može, jer tu su jaja, ali veganski oni mogu biti u deficitu. Također, osobe koje imaju problema sa Crohnovom bolešću ili sa nekom bolesti digestivnog trakta, znači gdje dovoljno pravilno organizam ne apsorbira iz hrane vitamin B12, svakako bi trebao unijeti suplement B12 za vrijeme herpesa zostera. Također, ako se osoba razboli od herpesa zostera, zabolite vašeg liječnika opće prakse da se napravi jedan test na krv koliko imate vitamina B12 u organizmu. Evo, to ja bih rekla da je to vrlo važno. Šta se tiče nekim drugim proizvodima,
imate u algama B12, imate u nekim sojnim produktima, ima B12, vitamin B12 u pivskom kvascu i imate u cikli. U cikli je, to je povrće koje je vrlo, vrlo, vrlo je, kako bih rekla, dobro došlo povrće za vrijeme liječenja herpesa zostera. Neki doktori upotrebljavaju tretman injekcijama B12 ispod kože. Znači, tamo gdje su osobe izgubile senzibilitet, odnosno gdje je došlo do oštećenja živaca, tu tretmanom injekcijama ispod kože, tretmanom vitaminom B12 može se nekako malo poboljšati stanje, vratiti taj senzibilitet. I to su injekcije od 1000 mg i obično terapija je 6 puta tjedno u trajanju 4 tjedana, znači mjesec dana. Dobro, ja sad nisam liječnik da ja sada pričam o tome, ali to otprilike, to su meni rekli liječnici u slučaju da mi se tako desi, da bi se onda išlo na taj tretman. Evo. To se zove ta postherpetična neuralgija, znači nakon herpesa zostera, znači nakon što se povuče bolest, ostane bol, neurološka bol i ostane da nema više senzibiliteta i onda B12, vitamin B12 jako mnogo može u tome pomoći. To je znači bi bio B12 i evo, znači B12 L-lizin, recimo to bi ja stavila na vrhu ljestvice. Evo, uz, kako sam rekla, uz vitamin B12, ja sam, evo, i također jedan B kompleks, kompleks vitamina B neće štetiti. Nakon ove dvije vrlo važne, dva vrlo važna suplementa, molim vas, nabavite si propolis. Propolis je izrazito antiviralni, rekla bih, lijek. Istraživanja su pokazala da ima antiviralni učinak, ima antiseptički i antibakterijski učinak. Posebno kod herpesa zostera bolesti. Ima mnogo studija koja su pokazala učinkovitost propolisa. Ja imam ovdje, to je propolis koji nije u alkoholu i to su te kapi, tako, koje ja, ne znam, ja koristim. Obično piše negdje je to kondenziranije, negdje manje, ali kako god, evo, pridržavam se uputstva kako to tu piše i to koristim. Znači, propolis svakako, nabavite si propolis. Ovako, mineral, još jedan suplement, mineral cink. Pogotovo kod ljudi, na primjer dijabetičari ili nekome ko je razvio rane, cink je vrlo važan jer štiti kožu od infekcije. Ja sam također koristila, evo, cink na bazi bisglicinat, također ću vam napisati u videu. Evo, cink, znači, poboljšava imunni sistem, protuvirusni efekt ima i štiti kožu od infekcija. Cink svakako ponavljam kod ljudi koji razviju rane, kojima te rane teško prolaze, možda koji su dijabetičari i tako. Znači, cink također jedan od suplemenata. Zatim imamo vitamine. Vitamin, napomenula bi vitamin A, vitamin E, C i D. To je grupa, recimo, vitamina zbog imunog sistema. Vitamin A održava kožu zdravom, epitel kože održava zdravom vrlo je, recimo, važan je za osobe
koje su razvile herpes zoster na licu ili kod oka. Znači vitamin A. Zatim imamo vitamin E. Vitamin E pomaže kod, barem tako istraživanja pokazuju, da vitamin E pomaže kod postherpetičke neuralgije. Znači ljudi koji su razvili nakon bolesti herpesa zostera postherpetičku neuralgiju. Neki liječnici tvrde da pomaže čak i kad se vitamin E aplicira direktno na kožu. Nakon prolaska herpesa zostera, znači nakon što prođe. Zašto to napominjem? Zato što ja sam pokušala aplicirati vitamin E ulje dok još uvijek sam imala to pečenje, dok je u stvari još bolest bila u tijeku, i ne bi se pohvalila jer ulje u biti je toplilo, znači zatvaralo je prolaz te topline iz unutarnjeg dijela organizma, znači od živaca prema vani, tako da ne bi to savjetovala za vrijeme trajanja, znači bolesti, ali studije pokazuju, liječnici tvrde da nakon prolaska bolesti, znači u liječenju postherpetičke neuralgije, da je mnogo pomogao vitamin E. Evo još dva vitamina, imamo vitamin C i vitamin D. Poboljšava, i svakako vitamin C poboljšava imunni sistem organizma. Smanjuje stupanj živčanog oštećenja, ima svoja antioksidativna svojstva. Neki ljudi ga primaju i intravenozno, koji ne uspijevaju, znači, unositi ga nekako, unositi ga preko trakta. Vitamin D. Istraživanja su pokazala da nivo ljudi koji nisu razvili postherpetičku neuralgiju i oni koji su razvili, da je bilo, da su bile razlike u vitaminu D u krvi. Znači oni koji su razvili postherpetičku neuralgiju imali su deficit vitamina D. To su barem tako pokazale studije. Evo. Ja sam onda također koristila i omegu 3, kao što je to omega 3 i vitamin E. Omega 3 se nalazi posebno u životinjskom porijeklu, u namirnicama životinjskog porijekla. Zatim, evo, spirulina. Spirulina, to je jedna alga, ima mnogo vitamina B1, B2, B12, ima i vitamina A i ima lizina. Znači spirulinu bih rekla da se koristi kao suplement, imate zakupiti u raznim trgovinama, biotrgovinama. Kad radite neke smutije, ja sam je znala i onako sa vodom, malo nije najbolji okus, ali evo, tako bih je i unijela. Čisto da unosim čim više tih suplemenata potrebnih, ali kažem, uz razne smutije, spirulina je fantastična. To, znate kako to izgleda, to vam je ovako, da vam dam jedan primjer, to vam je prah, jako, jako sitni prah, zelene boje. Ovako nekako. Evo ga, tako neki prah. Sitni, sitni prah zelene boje i dovoljno ovako jedna mala žličica da stavite u neki smuti. Odlično, odlično. Ovaj, to, imate, to vam daje odlični, odlični suplement. Što bih još rekla, evo od čajeva. Ne bilo kakve čajeve, ja sam koristila mentu, znači peppermint čaj i zeleni čaj. Evo, zeleni čaj i mentu, to sam puno pila. I ovdje imam također kadulju u listićima,
Kadulju sam koristila, jedan video sam napravila vezano za kadulju, kako sam si radila obloge i to mi je također puno pomoglo. Inače, ako kadulju stavite malo u pepermint čaj, također je jako dobro, ali ja sam posebno koristila, kažem, kao obloge. Možete u jedan od prijašnjih videa pokazujem kako sam si to radila. Evo, to bi bilo sve o tim suplementima, znači da ponovim, najvažniji su vam lizin i B12 i onda recimo slijedi cink, pogotovo za osobe, što sam rekla, koje razviju malo rane. Kod dijabetičarima se to može dogoditi. Evo, još i ovo, to nisam, to je za jačanje imunog sistema. Jačanje imunog sistema, to je eshinacea kapi, eshinacea kapi, koji je dodan ili u vodu ili u neki čaj. Evo, to je čisto za jačanje imunog sistema. Lizin, B12 i propolis, molim vas, to si svakako nabavite i liječnika pitajte da vam napravi pretragu koliko imate B12 u krvi. Dobro, ovako, ja ću vam ispod videa staviti moj mail, pa ako netko hoće nešto da me pita za neke savjete, evo, dobrodošli ste, tako da mi se možete javiti u mailu. I kao što sam vam rekla na početku, pokazat ću vam kako mi to sada izgleda, a u prijašnjim videima možete vidjeti na šta je to ličilo, evo, prije 5-6 tjedana. Evo, znači bilo je ovdje, to možete vidjeti u prijašnjim videima, kako je izgledalo stanje prije 5-6 tjedana. I vidi se sad još ovdje malo tih fleka i također malo na leđima, ostale su flekice, ali dobro, to će valjda s vremenom polako otići. Evo, kao što ste vidjeli, pokazala sam vam te flekice kako to je još uvijek, nemam, ništa me više ne svrbi, ništa me ne boli, imam potpuni osjet. Kako to tretiram, iskreno da vam kažem, ne tretiram nikako, možda bih mogla početi nekako to tretirati, vidjeti ću. Jednostavno, to čini mi se da polako to prolazi samo od sebe. Evo, pa ako želi neki savjet, ako mogu još nekako pomoći, kao što sam rekla, staviti ću mail ispod linka. I evo, želim vam da budete zdravi, želim vam da to riješite, da ne uđete u neuralgiju, da to nekako riješite na najbolji mogući način, taj herpes zoster. Volim vas puno i pusa. Ćao!